Evo se dogodilo zapravo. Evo ovako, 18 sati i 22 minute zaprimili smo dojavu vozača na južnoj obilaznici da se vidi neki crni gusti dim. Dolaskom na mjesto požara utvrdili smo da se požar, znači šikare, proširio na odlagalište starih otpadnih guma. Površina negdje koja je zahvaćena požarom ima negdje površinu 15 hektara, a radi se negdje oko 150 guma. Pa 150 to je na nekih rabljenih guma. Na intervenciju se znači 4 dobrovoljna vatrogasna društva i javna vatrogasna postrojba, 10 vozila i oko 35 vatrogasaca. A vjerujem da će neka istraga pokazati je li požar slučajno izbio, je li namjerno, je li... Znači, naše danas, evo, sad smo uspjeli lokalizirat požar, znači 2 sata nakon dojave. Znači, obavještena je inspekcija zaštite od požara, obavještena je inspekcija zaštite od požara, znači okoliša. Tako kada budemo riješili i sanirali potpunosti gasni požar, inspekcija će imati na terenu utvrditi uzrok požara. Sad je lokalizirano, ostaćete tu tijekom noći ili kako? Najvjerojatno ćemo ostati cijelu noć, jer radi se o ozbiljnom požaru. Gume su jako problematične za gašenje, tako da će sigurno ostati snage do ujutra i do prođe noći. Hvala vam lijepo. Što ste vidjeli, što ste zatekli? Pa da, evo, ono što mislim da je najvažnije za reći, da je požar lokaliziran, da nema ozlijeđenih, evo ovako, prvim dojmovima nema veće materijalne štete, iako se radilo iznimno opasnom požaru, s obzirom da gori guma, ja nisam tu prevelik stručnjak, ali evo, toliko znam. Ja bih ovim putem zahvalio našem zapovjedniku javne vatrogasne postrojbe, gospodinu Goranu Ivkoviću, naravno svim vatrogascima, kako našim profesionalcima, tako i članovima dobrovoljnih vatrogasnih društava koji su sudjelovali u gašenju ovoga požara. Evo, kao što zapovjednik je rekao, dakle, dežurna služba će ovdje sigurno ostati cijelu noć, a što se točno dogodilo na ovoj privatnoj parceli i pod kojim okolnostima, sigurno da će u narednim danima istraga pokazati. Ono što je meni u ovom trenutku najvažnije je da, kao što sam rekao na početku, nema ozlijeđenih, a onda nema ni veće materijalne štete, ali i da naši sugrađanki i sugrađani mogu biti mirni, da je požar lokaliziran, jer je u jednom trenutku zaista ružno izgledalo. Gusti crni dim je nadvio gotovo cijeli istočni dio grada. Hvala.